druge nekakve obaveze, rado bi išao na more, ali druge obaveze me sputavaju u tome. Planiram, ali ne baš po ljetu, nego 9. mjesec. Mi smo već supruge malo starije gospoda, pa nam paše onaj 9. mjesec kad je malo mirnije. A osim toga imamo unuke školarce, pa onda prioritet dajemo djece, znači sinovima, kćerima i unucima. Neka oni iskoriste ovaj 7. 8. mjesec kad mogu, a mi možemo i poslije. Ne idem. A zašto? Radi financijski razgovor. Cijena na moru, ne? Da. Možete nam reći? U mirovini sam, a cijene na moru su paprene, mogu reći garant, jer pratim vijesti koliko toliko. Naravno da, idemo u Fažanu, Istra. Planiram Sveti Filip Jakov. Ne. Zašto? Pa, zbog velikog možda obujma posla i ne znam kad, da li imam pravo na godišnji, nemam.